su Podravci, na levi strani su Zagorci, v sredini Međimurci. Dragi naši, pozdravljamo vas na početku našeg novog susreta u emisiji Kajkavci u programu VTV televizije. Eto nas ponovno zajedno s novim pričama, prilozima, sadržajima, novim putovanjem kroz ovaj puta Varaždinsku, Međimursku, a zahvaljujući našoj sugovornici Krapinsko-Zagorsku županiju, uz pjesmu, uz ples, uz glumu, uz one najmanje do onih u najboljim godinama. U svakom slučaju, 30 minuta koje su pred nama, ponovno sigurni smo, zanimljivi i raznovrsni. Za početak vodimo vas na jedan lijepi obljetnički koncert. Naime, kulturno-umjetničko društvo Mak Trnovec održalo je slavljenički koncert kojim je obilježilo 25 godina svog postojanja. Ovi čuvari tradicije i kulturnog blaga trnovečkog kraja publiku su uz ostalo počastili pripremljenom koreografijom pod nazivom Špelancija na Zbelskom dolu, a okupljeni su mogli uživati i u 6 koreografija iz područja cijele Hrvatske koje je izveo stariji folklorni ansambl. Nastupile su tu i 2 dječje sekcije, tamburaška sekcija i nezaobilazni pjevački zbor. A dijelić atmosfere donosimo na početku našeg ovotjednog druženja. Kaj, kaj, Kajkavci, s desna su Podravci, na levi strani su Zagorci, v sredini Međimurci. Povodom obilježavanja Dana općine Trnovec Bartolovečki, ali i proslave 25. godišnjice rada u sportskoj dvorani osnovne škole Trnovec održan je cjelovečernji koncert Kuda Mak Trnovec. Društvo je osnovano 1999. godine, a svoj prvi nastup imali su upravo na proslavi Dana općine, kada su se publici predstavile prve sekcije plesača. U 25 godina koje su uslijedile, bilo je uistinu mnogo nastupa. Moram zahvaliti svim članovima, plesačima, folklorašima i sviračima koji su u ovih prvih četvrt stoljeća prošli kroz naše društvo. Posebno me veseli što su se za ovu prigodu okupili naši veterani, a publiku su počastili pripremljenom koreografijom pod nazivom Špelancija na Zbelskom dolu, rekao je Miro Koren, predsjednik KUD-a. Moramo s ponosom izjaviti da ove godine slavimo 25 godišnjicu osnutka kulturno-umjetničkog društva Mak Trnovec i večerašnjim koncertom ćemo obilježiti ovaj veliki jubilej. Znači, nastupit će sve sekcije našeg kulturno-umjetničkog društva, znači od onih dječjih sekcija, tamburaša, folkloraša, a i danas imamo evo čast i zadovoljstvo da moramo reći da će nastupiti i naša veteranska sekcija, znači folkloraši i tamburaši koji su nekad nastupali u našem kulturno-umjetničkom društvu Mak Trnovec. Ova bit će jedne preglešt koreografija, znači od Slavonije, Zagorja, Međimorja, znači vidjet će se plesovi koje smo, znači mi baštinimo negdje oko 12 koreografija koje su u našem fundusu sa nošnjama i danas ćemo jedan dio toga prikazati. Bit će jedna nova koreografija poklada koja će se premjerno izvesti, tako da vjerujem da će svi naši posjetitelji večeras biti zadovoljni. Predsjednik Koren ukratko je rezimirao 25. obljetnicu te je kazao kako je od samih početaka rada ovog kulturnog umjetničkog društva, a na čijem je čelo od samih početaka, posvjedočio zamjetnom napretku po pitanju kvalitete u svim sekcijama. Moram reći da će ovaj današnji program biti vrhunac nastupa ove generacije zbilja postigla ono što smo se nadali da danas Kudovci mogu, znači postali smo folklorno-tamburaški ansambl. Svojim su postignućima zadovoljni u svim sekcijama Kuda, a ponajviše u onom tamburaškom, čiji su članovi odnedavno okupljeni u tamburaškom orkestru. Za ovaj koncert za 25 godina društva skupilo nas se dosta tamburaša, ima nas tu oko 15-ak koji smo stalni i još se skupilo jedno 10-ak veterana, ajmo tako reći, koji su došli, koji će s nama tu danas zasvirati. Neke stvari čak i premjerno budu bile izvedene, tako da eto. Ovih 25 godina sve je krenulo, kako i u svakom Kudu, krenulo je od nule, malo po malo. I eto, trenutno smo došli da imamo 25 tamburaša tu u društvu, tako da to je jedan lijepi veliki orkestar. Njegov je se repertoar prvo folklorni, a to je repertoar cijele Hrvatske i naravno tamburaški repertoar i folklorni i koncertni, ima tu svega. I zabavne glazbe naravno. Svoju je podršku Kudu dolaskom pokazala i čelna žena općine Trnovec Bartolovečki, načelnica Verica Vitković.
Evo ove godine stvarno naš Kudmak bilježi 25 godina od osnivanja i oni su ponos naše kulture i tradicije. Diljem naše županije, diljem cijele Hrvatske, oni promiču našu kulturnu tradiciju. Ne samo u pjesmi, ne samo u narodnoj nošnji, u pjevanju, već i u njegovanju naših tradicijskih običaja. A to su naše žetvene svečanosti, zatim dječje olimpijske igre, kako su se igrali dedek i babica, na što smo posebno ponosni. Općina Trnovec-Bartolovečki naravno potiče takvu suradnju. Mi izdvajamo sredstva, znamo da nisu dostatna za rad KUD-a, ali evo moralna podrška je barem tu i evo ga sa zadovoljstvom i možemo čestitati ovaj prekrasni jubilej. Sve članice i članovi ovog KUD-a nagrađeni su zasluženim pljeskom zadovoljne publike koja uvijek dolazi na njihove nastupe, a koji garantiraju kvalitetnu izvedbu kao i čuvanje tradicije i kulturne baštine. Iz Varaždinske županije sljedećom pričom vodimo vas do Međimurske županije. Uz sjajne predstave kazališnih amatera u Domu kulture grada Preloga i ove godine održan Festival kazališnih amatera Međimurja. Festival kazališnih amatera organizirala je zajednica Hrvatskih kulturno-umjetničkih udruga Međimurske županije, a svojim se predstavama na ovogodišnjem festivalu predstavilo 16 KUD-ova i udruga. Festival ima dugu tradiciju, a posljednjih 20 godina održava se upravo u Prelogu.
U Domu kulture grada Preloga i ove godine održan Festival kazališnih amatera Međimurja. Festival kazališnih amatera organizirala je Zajednica hrvatskih kulturno-umjetničkih udruga Međimurske županije. To je, ja ću reći, već u duši i u srcu svakim našeg građanina i ja se prije svega zahvaljujem kulturnoj udruzi Sjevačka sloga Prelog koja je već dugi niz godina to sve skupa organizira. Organizacija je zahtjevna, nije jednostavna. Vjerujem da ćemo u ovo tri dana vidjeti puno dobrih predstava, da će dvorana subotu, nedjelju biti puna kao i uvijek i da će na kraju sve biti zadovoljni i oni s ove strane pozornice i sami glumci i kazališne družine i naravno da će stručni žiri imati dosta težak posao kao i svake godine da proglasi najbolje glumce i najbolju predstavu koja će nas onda predstavljati na državnoj smotri. Festival kazališnih amatera Međimurja manifestacija je koja se održava dugi niz godina. Festival se održava od 1983. godine, no u Prelogu evo posljednjih nekih približno 20 godina, neke godine nije bilo u doba korone. Ove godine očekuje nas 16 predstava raspoređenih u tri dana. Prvi dan očekujemo 5 predstava, drugi dan 6 predstava i treći dan također 5 predstava. Evo sa područja Međimurja vrlo širok je asortiman, zabavni dio i evo nadamo se velikoj posjećenosti. Prvog dana nastupile su dramske skupine Kuda Kaštel Pribislavec, Dječje gradsko kazalište Čakovec, Studio suvremenog plesa Teuta Čakovec, Kud Društvo žena Gornji Kraljevec, kao i kazališna družina kulturne udruge Seljačke sloge iz Nedelišća, dramska diletantska družina Kuda Kaštel Pribislavec, kulturna udruga Lipa Gornjeg Mihaljevca, dramsko recitatorska skupina Kuda Žiškovec, dramska sekcija HKDU-a Goričan i dramska sekcija kulturne udruge općine Donji Kraljevec. I na kraju treći dan dramska sekcija Kuda Katruže Ivanovec, dramska sekcija Hrvatsko kulturne udruge Sveti Martin i Svetog Martina na Muri, dramska sekcija kulturne udruge Veseli Međimurci iz Čakovca, dramska sekcija kulturne udruge Belica i dramska kazališna družina Štolcer iz Čakovca. Čast da svojom izvedbom otvori festival ove godine imao je Franjo Oreški iz Kuda Kaštel Pribislavec. Ovo je moja 200. izvedba, a na festivalu nastupamo, znači, 24 godine otkad je društvo postojio, 98. Kud Kaštel je 3 puta predstavljao Međimursku županiju na državnim smotrama, na Visu, Hvaru i u Kastvu. Danas sam odabrao monodramu od Čehova o štetnosti pušenja. Tako da malo da se okušam, pošto je on kao vrsni pisac, pa da vidimo da li ja kao amater mogu dostojno zastupiti njegovo djelo. Prema odabiru državne selektorice na Državnom festivalu kazališnih amatera u Vodicama, Međimursku županiju predstavljat će predstave Tarzan i svinja na posljednjoj večeri, kazališne družine Štolcer Čakovec te predstava Gnjida kulturno-umjetničke udruge Seljačka sloga Nedelišće. Zginula je pikuša s devetero prasci, troje došlo, troje ne, troje nigdar nabu. Troje došlo, troje ne, troje nigdar nabu. Kad nas igra zeglicu, pajce kice pasu, pri zelenom grčetu rano pica pašu. Pri zelenom grčetu rano pica pašu. Protuletje se otpira, veli da zorano ide zeleni jura i sestrica mu vesnica. A večer prije to tak mora biti, da oni koji sako oko vidi, a jedni koji su sam čistoga srca, na jedan put počne biti nemirni. Juru treba je dočekati i pokloniti mu se. Šuma sramežljivo šumi, a voda po stihoma žubori. Vo dvoru je pikuša s devetero prasci. Tam je ka nas. A došla bu i lepa Mara. Thank you.
počeli. Se zmislite, što nam zutra dojde? Zeleni Jura! I Vesna! I Vesna! A na kaj denes moramo paziti? Na hude mroke. Jer denes budu stekli. Pa kina hude veškice! Kaj dobih ima? Ima, pa mamica nam je povedala. A dok mene nema, što bo vam od pomoći? Bile bi došle. I ka nas je tu. Na njega ne vremo računati. On je znotan i zaljubljen. No, istina, Bog je cijen, ali tu je. Mamica, mamica, ka nas spi? Boga posle zbudili. Deca, moram iti po kalampera zgas duga kupa donesti. Al to se ka nas u nebu dopalo. Smo složni da bo ovo naša kućica i da v kotec već ne idemo? Jesmo! A onda već nema niti ščave, a moramo neka jesti. Tak da idem po kalampera, ali ka nasu ni reći. Mi budemo rekli da si dišla do potušaka, ne? Ali i opet treba prije prvih mraki pobrati. Denas budu se kao male dece i čistih duši motale. A gdje bo nam kućica? Pa tam bi vrbama, kaj ne poslušaš? Tam lepoga blata ima. Mene sam zanima ako za prati zbriva. Budiju se s jurevskom zorom. Ako te dobri, sigurno bo te izidle. A sigurno ne biš tuga, mamica? Ne bom. Dok se mjesec skaže, tu sam ja. Ovo noć je jakši kak nigdar, najte ga gledati u oči. I mrake su buni i pesjanike. I veštice ovo noć svoje najveći sabor imaju. Je, zato budu svi ovo noć svojim hižama zaprte. Ve prilika da donesemo ono kaj je naše. Sigurno ne biš ljubo, mamica. Ma, za časem nazaj. Zbudite tu lenčugu i pazite na sebe, dobro? Da. Ajde, mali moj, ajde. Bog, djetica. Bog. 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 Mamo dve, tri rajnice, mamo dve, tri
sredini Međimurci. U narednim minutama družimo se s učiteljicom i spisateljicom Josipom Kocman-Grošinić, koja ljubav prema podučavanju i kajkavskom narječju gaji od najranije dobi, pa je već u osnovnoj školi sudjelovala na brojnim manifestacijama posvećenim očuvanju kajkavskog govora. 2018. godine tiskala je mali riječni govora budinšćine, nakon čega je 2021. izdala digitalno izdanje slikovnice Štefekovi jadi od A do Ž. Kajkavska je to priča u stihovima o sedmogodišnjem dječaku Štefeku, koja je nastala kako bi se i na taj način radilo na promicanju i očuvanju kajkavske baštine, tradicije i kajkavskog narječja od najranije dobi. Josipa i Štefek tako su krenuli na put kako bi se družili s djecom, a mi smo na njih naišli u dječjem vrtiću Čarolije. Za rođendan su Štefeku dali jen ajncuk, mali plavi. Štefek si je bicikli naštel, al mu japa penes nije mel. Mati mu je v cekeru tortu donesla i s jednim kušlecem se žal odnesla. Na tortu je posložila črješnje fine. Zaželjela mu je sreće i da ga saka briga. Deca su mu došla na slavlje zo sela. Da ga neju zmazali, mati mu je ajncuk zela. Džumbos su veliki napravili mam. Japa je kričal, bala vurdija, ne te tak brže došli k nam. Morao si je na eks jabučnicu spiti i male na friški ljuft bun ziti. Štefekovi jadi od A do Ž tek je dio onog o čemu ćemo razgovarati u nastavku, ali mislim da će ovo interesantno biti posebno klincima, ali sigurno sa mamama i tatama, pa čak i bakama i dedama. Sve to zahvaljujući Josipi. Josipa, prije svega dobar dan, hvala lijepa na izdvojenom vremenu. Ko nam je Štefek? Evo, dobar dan i vama, hvala na pozivu. Pa Štefek je evo jedan mali dječak koji tek kreće u prvi razred i zapravo slavi svoj sedmi rođendan. Jedina želja mu je da dobije jedan bicikl, međutim on dobiva nešto drugo, dobiva ajncuk ili odijelo jer ipak on kreće u školu. Međutim, tu je jedan djed koji je jako važan dio ove priče, koji pomaže Štefeku, zapravo daje novce za taj bicikl i na kraju ipak Štefek dobiva svoj dar koji je htio. E sad, Zaki smo mi danas tu i Zaki radimo ovaj razgovor za naše kajkavce, zato jer je Štefek... Je li Zagorec ili samo kajkavac? On je jedno i drugo. Jedno i drugo. Mislim, svi smo mi ovdje kajkavci, jel tak? Tako da on je došao ovdje sad u posjet dječici u dječji vrtić Čarolija. I on će se malo danas s njima podružiti, malo će se poigrati, ispričat će svoju priču, a možda će se i pojaviti također među djecom. E sad, otkud uopće, Josipa, ideja za Štefeka i za njegov uopće predstavljanje u slikovnicama i to još na kajkavskom? Ja sam zapravo još na fakultetu već počela sakupljati stare kajkavske riječi u sklopu jednog kolegija. I na kraju sam, između ostaloga, imala i diplomski rad na temelju toga, pa sam napravila mali rječnik svojeg kraja. Ali kako sam počela raditi u školi, nekako sam vidjela da je potrebno nešto upravo među djecom, da se ta kajkavština čuva i sve više promiče, a najbolji primjer za to je upravo slikovnica. Tako da sam odlučila evo osmisliti lik Štefeka, jednog dječarca i zapravo osmisliti priču koja će se vezati uz njega i koja će biti prikazana kroz jednu slikovnicu. Eto, tako je nastao zapravo Štefek. E sad, da se vratimo onda na početak, spomenuli ste riječnik budinšćine u pitanju. Tako je, i to je bio diplomski rad. Kako su bile uopće reakcije? Sad ide mlada studentica pa radi odmah, vadi nekakve riječi kajkavske iz zaborava. Pa ja sam riječi skupila iz svoje kraja, znači moja obitelj mi je u tome pomogla i pokoj, naravno susjed, nisam ja sad došla kod nekoga i ono imate li nekih riječi, nego jednostavno slušajući ljude zapisivala sam neke interesantne pojmove i tako je zapravo nastao rječnik kod nekih 300-tinjak riječi jer je tada meni to bilo dovoljno kao studentici.
I nisam ja u početku mislila to niti tiskati, ali nekako su mi ljudi rekli pa to ti je jako dobro, šteta da to samo tako ostane. Moj mentor, profesor Đuro Blažeka, on je rekao kako zapravo toga niti nema baš za tam naš kraj, jer je Budinščina više se naselila, pa su više ljudi iz okolnih krajeva došli u Budinščinu. I nekako, eto, ja sam odlučila ipak krenuti tim putem da tiskamo to i u tome mi je pomogla tada općina Budinščina. Mislim da ni danas ne bi ovog svega bilo, ni tog štefeka, ni tih slikovnica, da prihvaćenost rječnika nije bila tako dobra. I stvarno sam dobila lijepe komentare, upravo zbog toga jer sam to napravila i kao studentica. Uglavnom se ono, već ljudi koji imaju nekakvog iskustva više time bave. I nekako bila je velika promocija, ljudi su bili oduševljeni time i pitali su me što ćeš dalje. I eto, tako je onda nekako to sve krenulo i dalje putem slikovnica. Pitala sam to i zato jer obično kad si student pa odeš iz nekakvog zagorskog mjesta u Zagreb, onda postaneš štokavac, a zaboraviš da si kajkavac. Je li to bilo dodatno onda onak iznenađenje, sad evo mlada studentica pa se prihvatila? Pa ja sam studirala ovdje u Čakovcu zapravo. Tako da, to je onda tu bilo da, kajkavsko govorno. To je bilo slično kajkavsko govorno područje i nismo se toliko ustručavali pričati svojim. Naravno, jesam se ja malo prilagodila ipak. Ali sam zadržala onaj svoj izvorni kajkavski jer ga cijelo vrijeme i doma koristim i u svojoj obitelji i sa svojim nečakinjama i nečacima i nekako je to u meni, pa teško evo to zaboravljam. I nekako volim taj naš govor i mislim da je to isto jedan dio naše baštine, usmene baštine, i da ga je važno sačuvati jer stvarno se danas zaboravlja. A narječja znamo koliko su važna u hrvatskom jeziku. Radite u obrazovnom sustavu, koliko današnje generacije uopće još govore kajkavski? Pa moram priznati da dosta slabo. Čak i naše lokalno govorno područje, vidim da djeca više uče već od najranije dobi književni. Mi često kažemo da to nije potrebno od najranije dobi, jer materinski jezik je zapravo ono što učimo rođenjem od svojih roditelja. Ne mora to nužno biti književni. Dakle, književni će oni naučiti u školi, zato idu u školu, a ovaj materinski će se zaboraviti. Tako da zbog toga ja eto, od najranije dobi želim u djeci sačuvati taj govor, pa barem da im jedna riječ, dvije ostane od prije, od djedova, baka, mislim da će to već puno značiti. Sobe je spal, zgetašli na peneze za štefeka dal. Deda je rekel, hiža je napravljena, odi dečecu kupi biciklina. Morti nije sme imućni ljudi, al svojem sineku najbolši japa budi. Jape je mam žal bile, pak je štefeka posel v svoje krile. Sinek moj mali, kmica je ve, al mam zutra vjutre po biciklina se pe. Djeca vole slikovnice, to znamo. Kakve su im bile reakcije kad im se donese slikovnica i to na kajkavskom kojim je možda poznato i možda i baš podsjeća na dom i na bake i djedove? Pa za sad, ja sam bila sad već na dosta radionica po školama i u vrtićima i svugdje je prihvaćenost bila odlična i bolje nego što sam i očekivala čak. Mislim da jednostavno samim time što ja progovorim, njima je to drugačije, neobično. Ja radionice održavam na kajkavskom i ja kad progovorim, oni mene odmah slušaju pa kako ja sad to pričam, pa kao kako mi to sad u školi govorimo kajkavski, a znamo da moramo pričati štokavski. I onda još kad se pojavi taj štefek na kraju, jer imam i lutku, nekako je na kraju veselje veliko i oni zapamte baš te neke karakteristične riječi iz moje slikovnice koje se provlače i kroz radionicu. Tako da stvarno su oduševljeni. Evo, imam i par roditelja koji su mi se obratili da svaku večer čitaju štefeka, da već djeca znaju čak na pamet ove stihove. Tako da to mi je jako drago čuti. Ovo nam je prvi štefek i to on je onako tamo u doba korone, ako se ne varam, izašao. Dobio je svoj nastavak. Dobio je štefekove božićne cajte. Evo, to je sad izašlo u prosincu. Između ostaloga, tu je i Krapinsko-zagorska županija sufinancirala dio izrade. Jer eto, to mi je isto bio dodatni ponos i poticaj jer su prepoznali moju svrhu, cilj tih slikovnica.
A još je interesantno što sam tu slikovnicu inače pretvorila, ajmo reći, u jednu predstavu koja se izvela na Mariji Bistrici. Bistrički teatar, Vende Tam, to inače vodi jedna glumica, Nevena Vukes, i eto, s njom sam uspjela također ostvariti jednu suradnju i ona je Štefekove božićne cajte režirala i zapravo prikazala onda i na pozornici. Tako da sam imala i predstavu evo u prosincu. Pa eto, ide dalje. Dakle, krenuli smo u školu, proslavili smo božićne blagdane. Kaj dalje čeka Štefka Imović? Pa evo za sad imam jedan spoj prve i druge slikovnice. To će biti jedna društvena igra memorije gdje ću upotrijebiti neke karakteristične riječi iz prve i druge slikovnice. Tako da djeca, osim što mogu čitati slikovnicu, će moći nabaviti i tu igru i poigrati još taj memory, pa malo i s prijateljima i s obitelji. To je također evo sad moj novi projekt, također evo nedavno je sad baš objavljeno da će ponovno mi sufinancirati i taj dio. A dalje onda naravno da imam u planu da Štefek ide i dalje i da bude tu i sljedeća slikovnica. Samo za kraj, Josipa, moram vas pitati, nekak se uvijek žalimo to da nas je malo, da nam izumire kajkavski. Kaj kajkavci mogu napraviti da se to promijeni? Jesmo još uvijek, nekak se sramimo svog govora i svog kaja i prilagođavamo se drugima. Da, ako je već tako, onda barem doma da se taj kajkavski koristi, pogotovo mi koji smo eto tako iz nekakvih lokalnih mjesta i naselja, da to govorimo i svojoj djeci i čuvamo i zapravo ne smijemo se toga sramiti. Ja tu uvijek naglašavam na kraju svojih radionica da je naše narječje bogatstvo i da je jednako vrijedno kao i svako drugo i mi se prilagodimo naravno negdje kad jesmo, ipak imamo i neke možda neobične riječi koje netko možda neće razumjeti, ali svakako doma među djecom pričati, razgovarati tim svojim materinjim jezikom. Hvala vam na razgovoru na izdvojenom vremenu i veselimo se novim Štefekovim pričama. Hvala i vama. Još mu lijepe za kraj veli, za cajt se bume opet vidli mi. Čiča, miča. Gotovo je miča. Kaj, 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 kavci, s desna su Podravci. Na levi strani su Zagorci, v sredini Međimurci. Za kraj nam ostaje druženje s onim najmlađima. Naime, u organizaciji Dječjeg vrtića Vinica i pod pokroviteljstvom općine Vinica održana je druga smotra dječjeg dramskog stvaralaštva na kajkavskom narječju pod nazivom Vin Kajček 2024. Drugu godinu zaredom pred punom dvoranom na smotri su nastupili i svojim se nastupima predstavili mališani iz 6 dječjih vrtića. Već drugu godinu za redom pred punom dvoranom u zgradi općine Vinica najmlađi su pokazali svoje umijeće u dramskom stvaralaštvu na kajkavskom jeziku, a u sklopu održane druge poredu smotre pod nazivom Vin Kajček 2024. Na smotri su nastupili mališani iz 6 dječjih vrtića. Dječji vrtić Bambi Sračinec, dječji vrtić Ivančica Ivanec, dječji vrtić Zibeljko Bednja, dječji vrtić Zeko Cestica, dječji vrtić Čarolija Maruševec, te organizator dječji vrtić Vinica. Prema riječima ravnateljice vrtića Vinica o pripremi ovogodišnjeg izdanja smotre, uživali su svi, i maleni glumci, ali i oni koji su ih pripremali za nastup. Druga smotra dječjeg dramskog stvaralaštva na kajkavskom jeziku. Veselimo se pod motom da ne zgine ono što je od starine. Veselimo se današnjoj smotri na kojoj sudjeluju djeca iz okolnih općina grada Ivanca i veselimo se, znači, na kajkavskom narječju i specifičnostima naših okolnih krajeva čuti današnju djecu što će predstaviti sa pjesmom, pokretom i plesom. Ideja je u stvari od kolegice Anice Matijašec, koja je već dugo čučala tu negdje, ali evo prošlu godinu se realizirala i sretni smo i nadamo se da će se nastavljati dalje i da ćemo se kupiti još većem broju. Prema riječima ravnateljice dječjeg vrtića Čarolija Mateje Dugalić, ovakvi su susreti više nego dobrodošli i trebalo bi ih biti još i više. Evo, ovom prilikom se veselim još jednoj suradnji. Bili smo tu prošle godine, strašno nam se dopalo, djeca su bila oduševljena. Ove godine su se sami javili za sudjelovanje i bilo bi nam žao da propustimo ovako jedan lijepi događaj. Ove godine kokoši ne kukuričaju, a zašto, budete čuli u našem kajkavskom izričaju u izvedbi mojih ježića iz dječjeg vrtića Čarolija.
Pa nema puno smotra, zato stvarno podržavamo ovakve smotre, jer su stvarno, što se tiče i djece i suradnje, fali nam to, treba nam to, trebamo se više družiti i mislim da je to djeci jako važno, a nama još i više. I ovogodišnje izdanje Vinkajčeka otvorio načelnik općine Vinica Branimir Štimec, koji je tom prilikom naglasio kako je među ostalim i ova manifestacija dokaz u kojoj se mjeri vodi briga za one najmlađe na području općine. Vidimo ovdje, živimo svi zajedno, djeca imaju svoju predstavu, imaju svoj Vinkajček i vidimo što jako veseli. To su i ostali vrtići koji su se došli ovdje pripremili. Najviše me veseli jer evo recimo danas imali smo jedan razgovor, načelnik iz Račinca isto dolazi ovdje, tako da smo svi danas sretni, zadovoljni biti ovdje u Vinici. Najbitnije nama rad sa mladima, naš dječji vrtić Vinica, idemo u dogradnju dječjeg vrtića Vinica jer imamo premale kapacitete, tako da želimo svakom djetetu omogućiti da od malena razvija svoje stvaralaštvo. Ovi su nekakvi prvi koraci u svemu tome, ali kad vidimo naše mještane dokle su dogurali, tako da smo za 20 godina ćemo reći da iz ovog Vinkajčeka smo došli jako daleko. Manifestacijom Vinkajček 2024. započeo je bogati program povodom dana općine Vinica Markovo 2024. Smo vesele i kreativne mališane, a opet čuvare tradicije i svog kajkavskog govora stigli do kraja našeg ovotjednog druženja.
hvala vam lijepo što ste i ovog puta bili uz nas. Pozdravljamo vas sve ma gdje god bili i gdje god čuvali upravo te svoje običaje, baštinu i prenosili to na mlađe generacije. Zahvaljujući vama i mi možemo pripremati naše emisije, priloge i to dijeliti sa svim našim gledateljima. Ostanite nam dobro, zdravo i veselo, radite i dalje brojna događanja, a mi ćemo rado doći, naravno ako nas pozovete. Ako imate nekakvu zanimljivu priču, jednako tako slobodno nam se javite. Hvala za ovo druženje, a do novog susreta, dragi naši Kajkavci, pozdravljamo vas ma gde god bili i gde god nas gledali. Doviđenje. Kaj, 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 Kajkavci, s desna su Podravci.